Dobar vam večer, gledate vijesti Osječke televizije. Radovi na izgradnji suvremenog autobusnog kolodvora idu prema planu, govore izvođači radova iz Osijekoteksa. Kooperanti kreću s pokrivanjem kolodvora krovom od cike, a u isto vrijeme radi se na izgradnji popratne infrastrukture. Najavljene velike hladnoće koje su pred vratima nešto će omesti izgradnju kolodvora, no ne u tolikoj mjeri da bi bio odgođen krajnji rok izgradnje ili preobijeni originalno predviđeni troškovi iznosu 24 milijuna eura. Autobusni kolodvor, kako je planirano, bit će otvoren u svibnju iduće godine. Nakon što je grad Osijek prije godinu i pol dana potpisao ugovor s Hypo bankom o uvođenju studentskih kredita, danas je potpisan aneks ugovora koji osigurava još povoljnije uvjete. Na osnovu 1 milijuna kuna gradskog pologa Hypo banka je osigurala 15 milijuna kuna koje će osječki redoviti studenti moći dobiti po kamatnoj stopi od 6,5%. Kako će grad sufinancirati 2%, studentima ostaje samo 4,5% kamate, što je najpovoljnije u Hrvatskoj. Maksimalni iznos kredita je 150 tisuća kuna uz poček otplate od 6 mjeseci i maksimalni otplatni rok od 10 godina. Do sad je grad odobrio 76, a banka dala 49 studentskih kredita ukupne vrijednosti 4 milijuna i 750 tisuća kuna. Kao i prethodnih godina, grad Osijek stipendira najuspješnije učenike i studente. Gradonačelnik Krešimir Bubalo danas je uručio ugovore o stipendiranju najuspješnijim studentima s prebivalištem u Osijeku. Svaki od 30 studenata koji studira na Osječkom sveučilištu mjesečno će primati 850, a oni izvan Osijeka 1200 kuna. Gradonačelnik je za sljedeću godinu najavio i stipendiranje poslijediplomskih studenata, te kako će se za sve vrste stipendija i potpora izdvojiti oko 100 tisuća eura. Stigla nam je zima, a s njom i sve ono što većina nas najmanje voli. Jutarnje druženje na parkiralištima sa strugalicom za ledu smrznutim rukama malo koga može razveseliti, pogotovo ako se nismo potrudili na vrijeme pripremiti vozilo zahvaljujući dosadašnjem povoljnom vremenu. Osim smanjenja brzine, obvezno upaljenih svjetala i održavanja sigurnog razmaka, uvažavajući uvjete na kolniku, važno je pobrinuti se i za pasivnu sigurnost savjesnom pripremom vozila. Gume su jedan od najvažnijih dijelova vozila, kako posredu između automobila i ceste presudne su za sigurnost. Dobro je da u svakom razdoblju godine vozilo ima odgovarajuće gume. Ne zaboravite pripremiti lance, vozite li se i dalje na ljetnim gumama. Na konferenciji za novinare pod nazivom Gradonačelniče, otvorite oči, HSLS je upozorio Krešimira Bubala na nečuven potez poskupljenja satnice parkiranja kojim se kompromitira dogradonačelnik Ivan Vrdoljak. Kako kažu, to je projekt kojega gura Vrdoljak. Sada pod izgovorom da će se udarcem po džepu građana rasteretiti prometne gužve, dok je za vrijeme prethodne koalicije zagovarao upravo suprotno i tako uzrokovao slom koalicije, podsjetila je potpredsjednica HSLS-a Karin Fenjveši. Gradska uprava ne smije svoje građane izlagati dodatnim nametima, ni svoje minuse pokrivati novcem građana. Tijekom vikenda u noćnim satima na području policijske uprave Osječko-baranjske provedene su pojačane mjere usmjerene na suzbijanje prekršaja prisutnosti alkohola i droga u organizmu vozača. Ukupno je izvršen nadzor nad 373 vozača, te su za vrijeme provođenja pojačanih mjera ukupno utvrđena 74 prekršaja, a iz prometa je isključeno 36 vozača i 3 vozila. 35 vozača upravljalo je vozilom uz prisutnost alkohola u organizmu, od kojih su 3 žene, dok su za vrijeme izrečene zaštitne mjere zabrane upravljanja motornim vozilom zatečena 2 vozača. I sutra će nam prema najavama prognostičara biti oblačno i hladno. U kopnenom će području padati snijeg, najviše u Lici, unutrašnjosti Dalmacije i Slavoniji. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka malo će se mijenjati. Jutarnja će biti oko -3 Celzijeva, dok bi najviša dnevna trebala biti samo stupanj viša.